Interesantna je priča kako je Elvis snimio svoju prvu ploču. Ta priča je vezana za legendarnu ličnost savjetske muzičke scene, legendarnog producenta, gospodina Chessa. Elvis je pozvao Sonya Monka koji je radio u diskografskoj firmi Discotone i došao je jednog dana kod njega. Ali Sony mu je rekao, Elvis, moraš prvo da razgovaraš sa gospodinom Chessom, on je glavni. Elvis je ušao u kancelariju gospodina Chessa, pokucao i rekao, dobar dan, da li ste i gospodin Chess? Da, sinko, šta mogu da učinim za tebe? Želio bi da snimim ploču, da li vi ovdje snimate ploče? Ponekad da, a ponekad ne, da čuješ ti imaš. Elvis je sjeo i osvirao mu svoju pjesmu. Pjetao je rekao, kokoški, nisi neka ljepota, ali dobro da ćeš. Sinko, ritam ti je dobar, ali riječi. Otiđi kući, promijeni riječi i javi se opet. I Elvis je otišao kući, promijenio riječi. I usko je Sonny rekao svom gazdi, hej gazda, evo opet onoga momka. Da, sjećam te se, ti ono prošli put imade dobar ritam, ali imao si probleme sa riječima. Da, gospodine Chessa, ali Elvis je snimio nove riječi. Da čujemo. I Elvis mu otjevao svoju pjesmu. Elvis je kupio svojoj djevojci dijamantski prsten. Stani! Šta sad ne valja, gospodine Chess? Ajde, osviraj to opet, ali pazi, ovaj put snimamo. Mislim da imamo hit. I ostalo je sve legenda. Vlasnika kafića Zovićeš mu čopor Male bezobrazne